Korizmene odluke. Koju ćemo odluku načiniti za ovu korizmu? Od čega ćemo postiti? Koje ćemo dobro djelo učiniti? U Evanđelju na pepelnicu Matej 6, 1-6, 16-18 Isus nas poziva na post ovim riječima: Ti naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umij lice, da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. Listajući po kompjutoru nađoh jedan tekst pod imenom Jedan smiješak koji ne zahtijeva puno, a lijepo zvuči. Onaj tko ga bude uzeo u svoj korizmeni program i bude po njemu nastojao živjeti sljedećih 46 dana, znat će najbolje koja mu je cijena, a ako mu se svidi i donosi plodove, onda će ga sigurno i dalje produžiti i prema njemu živjeti. Jedan smiješak. Jedan smiješak ne košta ništa, a proizvodi puno. Obogaćuje one koji ga primaju, bez da osiromašuje one koji ga daju. Traje samo momenat, ali njegovo sjećanje je nekad vječno. Nitko nije tako bogat da može biti bez njega, niti je tako siromašan da ga ne može primiti. Stvara sreću u obitelji i podržava obitelj i osjetljiv znak prijateljstva. Jedan smiješak odmara umorno biće, daje snage utučeno, pješi u žalosti, protulijek u prirodi, protiv svake bolesti i boli. Ipak se ne može ni posuditi, ni kupiti, ni ukrasti, jer to je stvar koja ima vrijednost u momentu kada se daje. Iako nekada sretnete osobu koja vam uskraćuje zasluženi smiješak, budite velikodušni. Dajte joj vi svoj, jer nitko nema takovu potrebu za jedan smiješak kao onaj koji ga ne može dati drugima. Pa onaj tko se odluči na primjenjivanje ovoga recepta kroz nadolazeće korizmeno vrijeme, neka po završetku korizmenog vremena napiše svoje iskustvo, da li je uspio što primijeniti od ovoga recepta. Želim milosti ispunjenu korizmu i neka svatko stavi u ovu grobnicu ono što bi želio da na kraju ovog korizmenog vremena ili umre ili doživi svoje uskrsnuće.